U pet disciplina Pile odmjerilo 60-ak natjecatelja na poligonu dostojnom svjetskog natjecanja. Treba pili što niže da se ne lupi u neku, mi to kažemo, podloga, daska. Tako da, dosta je. I niko ne jede tu baš, to svi boje ono, idu sa nekim odstojanjem. Preciznost u što kraćem vremenu, dobra pila te svakodnevni posao koji rade u šumama preduvjeti su za što bolji rezultat. Tude se mjeri, znači, koliko je ostalo zuba dole nedorezanog i kutovi reza. Znači, uvijek ovo strupce mora biti i rez po 90 stupnjeva. U šumi se događa, recimo, da režemo na kamenu gdje moramo odrezati točno da ne bi zatupili lanac. Posao koji rade sjekači u šumama iznimno je opasan. Svaki dan imaš situaciju da te nešto, kako kaže, udari ili ne znam što te ozlijedi, to je baš... Je li vam se kad nešto dogodi? Je. Nima. Što? Baš, pa po glavi, noga. Možemo reći, oni iz šume dolaze na natjecanja. I to su ljudi koji rade u šumi, znači u prirodnim uvjetima i u odnosu na svjetska gdje uglavnom, bi rekli neki, su manekeni, gdje su ljudi koji samo se natječu i koji samo treniraju za natjecanja. Oni ostvaruju izuzetno kvalitetne rezultate. Hrvatska je prije 7 godina imala svjetskog prvaka u disciplini kombiniranog prereza, bio je to Siniša Varga. Sljedeće svjetsko prvenstvo održat će se u Beogradu na kojem će nastupiti i najbolji sjekači s ovog natjecanja.